Aktivnosti u tenis klubu Brod ovog ljeta bile su vezane za mlađe dobne kategorije do 10, 12 i 14 godina. Svi oni imali su nastupe na nekoliko turnira na kojima su zabilježili jako dobre rezultate, prije svih Ivona Riđan i Ema Halajko, te braća Mirko i Dominik Škinjar. U klubu s njihovim nedavnim uspjesima mogu biti vrlo zadovoljni, ali i ponosni. Imamo četvero djece koje stvarno imaju odlične rezultate, vrhunske rezultate, znači od Ivone, od Mirka, od Dominika, od Eme, koji stvarno daju jednu veliku sigurnost u budućnost brodskog, regionalnog i hrvatskog tenisa. Ja se toplo nadam da će oni istrajati na tom putu, iako ono što je ključni detalj, tenis je individualni sport, jako skup sport, znači sport koji traži ozbiljna financijska izdvajanja. To su fina, eto, 3-4 rezultata koja su bila i čak malo možda i više i od očekivanja što se tiče. Nismo toliko očekivali, ali evo, desilo se i djeca su dobro radila i to je nagrađeno eto, jednim lijepim rezultatima, kažem, što teško da će se ponoviti u nekoj skorijoj budućnosti u tim uzrastima što se tiče našeg kluba, a i drugih klubova ovih u Slavoniji i Baranji. Ivona Riđan je u svom godištu do 14 godina među najboljima, ako ne i najbolja igračica na regiji Slavonije i Baranje. Svoju kvalitetu potvrdila je nedavno u Požegi, u kojoj je osvojila prva mjesta u singlu i u parovima, dok je u Vinkovcima bila druga pojedinačno i najbolja u paru. Godinu dana mlađi od Ivone Riđan je Mirko Škinjar, koji je na regionalnom prvenstvu Slavonije i Baranje do 14 godina u Vinkovcima osvojio baš kao Ivona drugo mjesto. Pa jedva sam stvarno čekala poslije korone da krenemo na ponovna natjecanja, pa stvarno zadovoljna sam i s ovim rezultatima što sam bila u Požegi dva prva mjesta osvojila, u Vinkovcima jedno prvo i drugo mjesto. Sada me još očekuje 9. mjesecu državno prvenstvo do 14 godina. Ova sezona nije toliko baš bitna jer nema puno natjecanja i zbog korone sve je otkazano. Sada više radim na fizičkoj pripremi i kondiciji, na taktici i tehnici. Pa da, dobri su rezultati bili. U Vinkovcima sam jedno drugo mjesto osvojio. Parove, nažalost, nije bilo. A u Požegi sam propustio turnir zbog povrede noge. Nisam mogao otići na taj turnir, ali i tamo bi očekivao jedan dobar rezultat, barem polufinale. Mislim da sam u Vinkovcima za sad najbolje odigrao od ovih svih turnira u ovoj godini, prije i poslije korone. Gledajući rezultate, najuspješnija u klubu od mlađih uzrasta je Ema Halajko, koja je osvojila 4 turnira do 10 godina, i to 2 u Osijeku, te po 1 u Požegi i Đakovu. Jednako uspješan u istoj kategoriji je Dominik Škinjar, koji je pobjedio na otvorenim prvenstvima u Požegi i Đakovu. U Osijeku na Olimpiji mi je bio najbolji, najviše mi se svidio, ali igrala sam protiv malo teže partnerice, ali mogu i nju pobijediti. A najgori mi je bio sada ovaj u Požegi koji sam odigrala. Htjela sam odigrati sa curicama iz cijele Hrvatske, a ne samo iz Slavonije i Baranje, da vidim kakvi će onda biti rezultati. Želim postići naravno što bolje rezultate, ali ništa ne mogu znati. Očekivao sam ovo u Požegi, sam očekivao da ću pobijediti, ali ovo u Đakovu je bilo dobro. Svi mećima najgore mi igrati protiv Ivana Bobetića jer mi on uzeo set, pa je bilo teže se vratiti u igru. Moja igračka snaga je to što mogu dosta dugo trčati, pa onda mogu puno loptica stići i većinu vratiti teren. Do 10 godina eto, imamo prvi put, mislim da je u povijesti kluba, i ne vjerujem da će ikad i poslije biti više. Imamo trenutno dvoje djece, znači Dominika Škrinjara i Emu Halajko, koji su praktički, znači imali su sva prva mjesta na kojima su turnirima igrali, znači do 10 godina regionalnim. Oni su trenutno najbolja djeca u Slavoniji i Baranji što se tiče tog uzrasta do 10 godina. Čak nisam siguran ni u Slavoniji i Baranji uopće da je jedan klub imao ikada, znači dvoje djece, znači najbolje u tom uzrastu iz jednog kluba. U rujnu mlađe članove kluba u Vinkovcima očekuje nastup na prvenstvu Hrvatske u svojim dobnim kategorijama, dok bi se 12. i 13. rujna na terenima tenis kluba Brod trebao održati memorijalni turnir Karlo Plazanić za uzrast dječaka i djevojčica do 14 godina.